Ja bih svakako se pridružio apelu doktora Čerkeza i ukazao ponovno na važnost pridržavanja propisanih mjera. Zašto su one važne i zašto je važno da se građani pridržavaju tih mjera? Jeste da je riječ COVID-19 je izuzetno zarazna bolest koja se dovodi do brzog prijenosa. Ono što smo vidjeli u iskustvima drugih zemalja, da imate na samom početku manji broj slučajeva i onda dolazi do zapravo ovog naglog povećanja oboljevanja. To je upravo što želimo postići ovim mjerama, to je izbjeći ovaj nagli porast oboljevanja, nagli porast koji bi onemogućio zdravstveni sistem i njegove kapacitete da odgovori, prije svega da odgovori na pacijente koji zahtijevaju intenzivnu njegu. Zato je važno da se pridržavamo ovih mjera. Ono jedino što nam ostaje u ovom trenutku, to su ove mjere kojima nastojimo da razmaknemo ljude, da spriječimo taj način prijenosa, da razmaknemo ljude, da spriječimo okupljanje na tim velikim tačkama okupljanja kako bi izbjegli ovaj prijenos virusa. Još samo jednom, znači sve mjere se poduzimaju nakon i situacija se dnevno analizira, pratimo broj prijavljenih slučaja i nakon toga zapravo donosimo daljnje preporuke i daljnje preporuke za građane i njihovo ponašanje.